Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal umjetnosti življenja. Danas ćemo razgovarati o tome kako nadmudriti narcisa. Zašto je ovo možda bitno? Pa zato što su narcisi manipulatori i često smo mi, znači ako imamo kontakta s njima, mi smo u biti na meti njihovih manipulacija i kako se uopće boriti protiv ovoga. Ovo je zapravo bitno zato što sa narcisima ne vrijede ona pravila koja vrijede sa ljudima koji nemaju poremećaj ličnosti, tako idemo vidjeti kako to možda možemo postići prije nego što krenemo. Hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, svakako odslušajte reklame do kraja. Još uvijek se možete prijaviti u program Život bez Narcisa, samo moj, tako da možda je to način da vam više u budućnosti ne trebaju ovakvi savjeti, tako da pošaljite mi mail. Također, ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. Znači, ajmo mi malo na našu temu, znači praktična tema kako nadmudriti e, narcisa. Ako ne znamo šta radimo, možda nam se čini da nije jednostavno s njima izaći na kraj i činjenica je jako ih je teško urazumiti, zapravo je nemoguće ih urazumiti, tako da nije jednostavno, osobito ako nismo svjesni radili se o narcisu ili ne, nije jednostavno s njima ono što se u narodu kaže izaći na kraj. Šta valja činiti, a kako bismo ih nadmudrili. Pa prije svega ključno je prepoznati da se radi o narcisu. Zašto je ovo jako bitno? Zato što kako sam rekla, znači s narcisima standardna pravila ne vrijede i sa narcisima mi ne možemo i zapravo zarad nekog našeg osobnog mira ne smijemo očekivati ponašanje znači osobe koja nema poremeće ličnosti. Međutim, mi kada očekujemo, znači kada znamo da se radi o narcisu, mi ćemo očekivati i manipulacije, mi ćemo očekivati izvrtanje istine, mi ćemo očekivati sve njihove ružne taktike koje provode i ako ih očekujemo mi ćemo ih zapravo čak možda lakše ispriječiti odnosno dočekat ćemo ih spremni i već tu smo mi bitno razoružali narcisa zato što ako nas ne uspije poljuljati znači taj neki njihov modus operandi automatski smo mi u prednosti i automatski zapravo narcis ne uspjeva u svojim naumima. E, mi ćemo nadmudriti Narcisa ako razumijemo i znamo e, koja sve ponašanja, koje sve manipulativne tehnike koriste, a kako bi nas e, kontrolirali ili manipulirali. Znači, kada znamo, znači prvo znamo da imamo posla sa narcisom, ali i drugo, kada znamo na koji način će nas manipulirati kada znamo na koji način će nas obmanjivati kada znamo na koji način će nas pristupiti a kako bi nas destabilizirao destabilizirala mi zapravo znamo se nositi sa svim tim pazite ovo su stvari koje narcisi ne očekuju i upravo ovakva spremnost koju mi možemo prakticirati, na koju se možemo naučiti je nešto što će s naše strane zapravo bisno destabilizirati tog narcisa. Dugoročno to znači da će taj narcis neće tako voljko i neće tako rado ulaziti u interakciju i potencijalno konflikt s nama zato što postaje svjestan da s nama i ne može tako lako izaći na kraj i ne može tako lako nas manipulirati ako ikako ovo ne ide bez granica kada postavimo granice kada ih štitimo znači kada ne odustajemo od njih kada ih artikuliramo znači kada kažemo ovo može ovo ne može mi zapravo smo u prednosti u odnosu na narcisa. Zato što na neki način mi postavljamo, definiramo znači, taj neki naš manevarski teren, manevarski prostor i to što smo mi postavili granice i to što smo mi artikulirali granice, to neće spriječiti narcisa da ih pokuša rušiti i da ih pokuša probijati. Međutim, naše postavljanje granica, naše definiranje granica nam u sljedećem koraku otvara mogućnost i daje zapravo dalje braniti granice i dalje zapravo ih čvršće postavljati. Znači, de facto nam daje neko oruđe i alat za obraniti se onog trenutka kada smo napadnuti. Naravno, ne smijemo se libiti usprotiviti se Pobuniti se kada nam se granice ugrožavaju. Znači, opet se vraćamo na ono prvo, mi ne smijemo zaboraviti s kim imamo posla. Mi ne smijemo zaboraviti da se tu radi o narcisu. E, sa narcisima ne vrijede pravila koja vrijede sa nenarcisima. Šta Što time hoću reći? E, sa ljudima koji nisu narcisoidni, mi u pravilu ne moramo reagirati na prvo. I u pravilu, mi ne moramo odmah znači, braniti svoje granice zato što su ne narcisi ljudi dovoljno sofisticirani da prvo iščitaju neke naše neiskazane znake i da ih isto tako poštuju znači ne narcisima mi ne moramo izrijekom reći da nam se nešto dopada ne narci je dovolj, u pravilu dovoljno sofisticiran da vidi neko naše prešutno negodovanje i ne narcis je osoba koja želi harmoniju i ne želi konflikt i nastoja će ne ponavljati ta ponašanja u budućnosti. S druge strane narcis je čista suprotnost tomu. Narcisi ne traže harmoniju, narcisi traže dramu i mi možemo čak pretpostaviti da narcisi vide naše negodovanje, međutim oni upravo uživaju u tom našem negodovanju i što dulje mi odgađamo, znači izrijekom reći čuj sad je bilo dosta, mi zapravo puštamo narcisa da zapravo uživa u plodovima svoje manipulacije, uživa u plodovima svoje provokacije. I onda kad to tako postavimo, vjerujem da se otvara znači dodatna motivacija za e, odlučno i oštro braniti svoje granice. U, u tom smislu, osobito kada imamo posla sa narcisima, valja ne libiti se, imati otvorene razgovore, pa čak i rasprave pred drugima. Jer eh, pred drugima, znači čim narcis ima publiku, narcis se na neki način ponaša drugčije, jer su je stalo do svog imidža. I eh, imati rasprave pred drugima, premda u pravilu neprimjereno, vas stavlja u komparativnu prednost i tu je povećana vaša šansa da ćete obraniti svoju istinu i obraniti svoju poziciju. Dugoročno gledano, ovo je još jedan od po meni jako bitnih motiva zašto izbjegavati narcise jer vjerujem da nije vaš stil raspravljati se pred drugima. Vjerujem da nije vaš stil tražiti neku pravdu pred drugima i tražiti da drugi ljudi stanu na vašu stranu i zapravo ih uvlačiti u svoje drame, jer nije to korektno ponašanje prema tim drugima. Međutim, akutno sa narcisima ćete imati bolju šansu za uspjeh ako te rasprave počnu ili se odvijaju pred drugima jer dobra je šansa da narcis i ne uđe u raspravu a vis a vis znači nekog svog imidža znači postoje situacije pazite narcisi su u pravilu iracionalni ljudi i njihova motivacija je vrlo kratkoročna ako se dogodi a zna se dogoditi da situacija se na neki način umakne kontroli i postane, tako reko, čusijana, ako osjetite i natruhe opasnosti, ako se osjetite nesigurnima i ako osjetite da stvari stvarno mogu poći po zlu, bez razmišljanja se izmaknite iz te situacije. Zato što ne treba vam, znači, dodatni problem uz već probleme koje sa narcisom imate. Nemojte zaboraviti, vi ste u kontroli. Znači, vi imate punu kontrolu nad svojim mislima i nad svojim osjećajima i u biti nad svojim reakcijama. Ne odričite se znači, te kontrole koju imate. Vi ste vladar svoga života. Gledajte, ne dopustiti da iko učini da pomislite drugčije. Ako vam treba pomoć vratiti kontrolu nad, nad svojim životom, svakako mi se javite za program Život bez narcisa, samo moj. Startamo prvi deset, tako da brzo, brzo će to doći. Javite mi se putem maila također ako želite raditi sa mnom individualno. Puno vam hvala na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame, da pa će iskomentirajte, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!